Upravo gledate vježbe koje primjenjuju sveštenici na Tibetu, koje preporučujemo svim i mladima i starima radi održanja održavanja kondicije, zdravlja, radi boljeg izgleda. Evo upravo nam demonstrira vježbe u parteru. Ovo je vježba u parteru, zvana zvrk. Sad imamo ono što biste vi nazvali vožnja bicikla, međutim to je kulumbas, takozvani kulumbas tibetski. Evo sad imamo sa lijeve strane još jednom, imamo sa desne strane. Odlično, odlično. E, ovo je tibetsko biciklo. Ono što je prije bilo, to nije biciklo, nego kulumbas, ovo je biciklo. Odlično. Odlično. I preporučuje se u sljedećem stavu odraditi par vježbi nakon ove naporne vježbe koju ste vidjeli. Evo, ovo je branje grožđa. Branje grožđa i ujedno vježba za podlaktice. Vidimo trčanje umjesto električne trake i bicikla koje se danas koristi i najviše primjenjuje, možemo u sasvim prirodno, na prirodan način da odradimo određene vježbe. Najveći profesionalci u svijetu sporta primjenjuju upravo vježbe koje propisuje naš trener, čuveni Nešo. Evo još malo da pogledamo, pa ćemo popričati sa našim gostom. Odlično. Ali ima serija dobra. Dobro, ali to ne rade svaki dan. Evo. Da li je istina da ove vježbe primjenjuju profesionalni i najbolji sportisti svijeta? Primjenjuju svi najbolji fudbaleri, košarkaši, atletičari, džudisti, ragbisti, hokejaši i mnogo, mnogo. A lovci, da li lovci primjenjuju, to me interesuje, lovci. Ha, šta, neko to primjenjuje, sve zavisi. Lakoće i rutina da se dobije brzina. I tu do 150% moraju biti spremni. Najmanje od 120 do 150, a ti najbolji su na 200. Dobro. 205. Dobro, zahvaljujem vam na gostovanju i nadam se uspješnoj sportskoj, nastavku uspješne sportske karijere.